došli evo, na naš drugi koncert povodom zapravo dana škole. Imali smo ga jučer na istom mjestu, evo možda su neki od vas pratili i putem YouTube-a, s obzirom da se svi ovi koncerti prenose na našem YouTube-u, na našem kanalu škole. Evo, danas smo se odlučili za nešto drugačije, do sada nismo imali večer hrvatske glazbe, odnosno uopće zapravo jedan koncert posvećen hrvatskom stvaralaštvu. I to nam je jako drago zapravo da možemo pokazati koliko to skladatelja Hrvatska ima i to onih skladatelja koji su pisali zapravo za dječji uzrast. Ugostili smo danas i našu dragu kolegicu gospođu Nadu Bezić, ona će nam pomoći, evo čućete tijekom koncerta zapravo zanimljivosti oko skladatelja i oko skladbi. To je isto jedna novina, ja se nadam da je ovo početak jedne lijepe suradnje i hvala na tome da ste se odazvali. I ništa, želim vam zapravo da uživate u ovom koncertu i da vidite kako to Hrvati skladaju za djecu. Eto, hvala vam. Evo, gospođa Bezić, dobro nam došli. Dobar večer svima i hvala još jedan put na pozivu. Ovo je meni prvi put da ovako nešto radim, ali me jako veseli. Ja sam prilagodila tekst tako da ga razumiju i djeca i odrasli. I ako odrasli čuju nešto što već znaju, sigurno mi neće zamjeriti da malo ponove svoje znanje. A budući da se između ostalog, inače radim u knjižnici Hrvatskog glazbenog zavoda kao muzikolog i knjižničar, a vodim i glazbene šetnje Zagrebom i bavim se Zagrebom, tako da ako negdje malo naglasim neku ulicu, neku spomen ploču, onda znate zašto, zato što se time bavim. Ja sam pripremila prije svake skladbe kratak uvod, ne toliko baš o dotičnoj skladbi, nego ili o kontekstu, ili o skladatelju, ili o tom razdoblju. I mislim da je ovo jako dobar način i da se doživi sama hrvatska glazba i da se nešto nauči. Ja neću biti preduga, obećajem, dakle ni zbog vas u publici, a ni zbog naših malih izvođača, jer oni ovdje ipak imaju večeras glavnu riječ, da ne kažem glavne note. I evo o Ivanu Zajcu, koje naravno i đaci znaju jer moraju znati jer tako se zove škola. Dakle, najstariji je na današnjem programu, rođen je u Rijeci prije 190 godina, 1832. godine, i uz Vatroslava Lisinskog najvažniji je hrvatski skladatelj 19. stoljeća. Studirao je u Milanu, imao odlične uspjehe u rodnoj Rijeci i onda je otišao u Beč potražiti sreću i našao ju je jer s velikim uspjehom su izvođene njegove operete. I nastanio se konačno u Zagrebu, 1870. se vratio ovdje i preuzeo je sve funkcije koje je mogao i to je jako dobro. Bio je između ostalog i profesor i ravnatelj glazbene škole Hrvatskog glazbenog zavoda. Hrvatski glazbeni zavod je osnovao svoju školu još 1829. Iz nje je izrasla današnja muzička akademija. U službenom popisu Zajčevih skladbi naći ćete preko 1100 brojeva. Međutim, kad se to dobro sve malo protrese i baci se van sve varijante za ovu ili onu verziju, ima tu oko 800 skladbi, što je još uvijek jako puno. Puno je skladao, bio je nevjerojatno marljiv i umro je u Zagrebu 1914. taman negdje par mjeseci nakon što je počeo Prvi svjetski rat. E sad, u opusu su mu najznačajnije opere, a među njima znaju svi Nikola Šubić Zrinski. Ja uvijek naglašavam to je Zrinski, a ne Zrinski. Povijesni lik je bio ban Zrinski, ali u Zajčevo doba su imali taj nja. Dakle, po njemu se zove i ovaj Perivoj Zrinjevac ovdje u Krizini. Zrinski se borio protiv Turaka, a na kraju opere on i cijeli njegovi vojnici i družina idu slavno u zadnji boj i pjevaju u boj u boj. Taj zbor je jedna od najpoznatijih hrvatskih skladbi uopće i uvijek se pjevala i pjeva se još uvijek kad su nekakva teška vremena kod nas. Evo, ja ne znam šta da radim na kraju svakog, ja ću onda ovako pokazati, znači da sam ja gotova i da ide glazba. Thank you.
skladatelja i profesora muzičke akademije Frana Lotke. A da bi se sin razlikovao od oca, onda si je dodao prezimenu još i majčino prezime Kalinski. Što se tiče prezimena Lotka, ono se neobično piše jer uz L stoji i H, što naravno upućuje da nije hrvatsko prezime, nego to je češka riječ i ne biste vjerovali, riječ Lotka označava jednu četvrt u Pragu, u prijestornici Češke republike. Dakle, Fran Lotka kao Čeh dođe u Zagreb početkom 20. stoljeća i tu se zaposle kao glazbenik i kasnije postane istaknuti hrvatski skladatelj jer su mnogi tako došli u Hrvatsku, preuzeli misiju pisanja hrvatske glazbe, pa nije uopće upitno da ga zovemo sa hrvatski skladatelj. Njegov sin Ivo Lotka Kalinski, rođen je dakle tu 1913. u Zagrebu, završio je ne samo studij kompozicije, nego i pjevanja i diplomirao je u istoj godini oba studija. Postao je profesor pjevanja, podučavao je mnoge istaknute, kasnije poznate pjevače, među kojima je bila i Mirjana Bohanec. I sad, ako ne znate tko je ona, to vam je mama malog i velikog Terice iz filma Tko pjeva slone misli. A kao iskusan glazbeni pedagog, Ivo Lotka Kalinski je napisao i udžbenike pjevanja koji se i danas koriste. U opusu onda prirodno su najznačajnije djela upravo za glas, popjevke i opere. I sad među operama je jedna posebnost. Napisao je prvu hrvatsku televizijsku operu koja se zvala Putovanje. Napisana je davne 56. godine u prvoj godini rada televizije Zagreb koja je sada Hrvatska televizija. Pa, ja ću opet onaj pokret. Prošetao i drugim krajevima Hrvatske i sad idu naslovi koje ćete odmah, možemo putovati zajedno. Dakle, stari dalmatinski plesovi, pa dva plesa na motive iz Istre i Hrvatskog primorja i Lepo moje Zagorje. I obradio onda te napjeve za različite sastave. Njegove klavirske skladbe uvrštene su na ploču, a ploča se zove Najljepše stranice stare hrvatske klavirske glazbe. Pisao je i mnogu drugu glazbu, na primjer kao pozadinska glazba u dokumentarnim televizijskim filmovima i za crtane filmove, dakle službeno animirane filmove, kako se zovu, a jedan ima zgodan naslov, Luda graja zbog tramvaja. Bilo je to 1962. godine, upravo te godine je Zagrebačka škola animiranog filma, dakle oni svi vrlo kreativni autori crtanih filmova koji su postigli slavu u svijetu,
bila je na vrhuncu i te 62. godine kada je nastala ova skladba, odnosno glazba Ive Lotke Halinskog, je Dušan Vukotić dobio Oscara za animirani film, za, kao predstavnik škole animiranog filma. I sad ide pokret. U zboru kazališta Komedija i sad idu njegove funkcije koje su zapravo vrlo snažne. Kaže da je član Međunarodnog vijeća Zborske olimpijade, a pri Međunarodnoj federaciji za zborsku glazbu djeluje kao savjetnik za Hrvatsku. I k tome ćete njegovo ime čuti i na Hrvatskom radiju, jer je on i glazbeni producent i ton majstor i za ozbiljnu i za folklornu glazbu. Da ću ja sad reći naslov, da ne pokazujem uvijek, dakle, pred spavanje iz suite za klavir sjećanja na djetinjstvo. Ja sam ga upoznala, odnosno vidjela sam ga samo preko tih simpatičnih fotografija
na web stranici vaše škole koje su vesele i vrlo pozivajuće da bude neko čak u škole. Dakle, on nam je poslao komentar skladbe koji će sad biti, pa ću ja pročitati komentar. Pa kaže, skladba Valcer u MO-u nastala je kao uspomena na jedno prelijepo putovanje po Španjolskoj, još u danima mladenačke zaljubljenosti i opijenosti života. Inspiriran velikom raznovršnošću glazbenih izričaja tih naroda, u meni se javila želja da napišem skladbu koja će u kratkim crtama sadržavati sintezu karakterističnih elemenata za španjolsku, francusku i talijansku glazbu. Tako piše autor. A ja bih još samo dodala da je prvi u Hrvatskoj valcere skladao Ferdo Livadić, a uz njega kasnije i Vatroslav Visinski. A u doba kad su se najviše plesali valceri u drugoj polovici 19. stoljeća djelovao je u Zagrebu Đuro Eisenhut, koji je imao i vlastiti orkestar, baš kao i Johann Strauss mlađi, i komponirao je sve što god je trebalo da bi Zagrepčani mogli se zabavljati na balovima. No, vratimo se ovdje, dakle, ovaj nas valcer vodi u zemlje Mediterana, idemo na put, kao što su nam to često skladatelji omogućili, pa slijedi valcer u E-mol. Thank you.
fokusirao na dva područja, na skladateljskom i na muzikološkom, dakle u istraživanjima povesti glazbe, osobito se bavio hrvatskom glazbom. Bio je i sjajan profesor kojeg se mi njegovi studenti sjećamo kao vrlo živog predavača i duhovitog, znao je za neku skladbu koja nije bila Bog zna šta reći, to vam je sve šuplje kroz prazno. Rođen je u Šibeniku 1925. Završio je nekoliko fakulteta, filozofski u Zagrebu, muzičku akademiju u Zagrebu, a u Ljubljani je studirao kompoziciju. Među njegovim skladbama su najpoznatija Časkanja za flautu, godače i timpane i Studija za orgulje u Borama. E sad, on je gorljivo zagovarao malo poznatu hrvatsku glazbu. Zapravo je krasno, profesor Županović bi bio jako sretan da je na večeri hrvatske glazbe, eto i njegova skladba. On je prošao u otkrivanju hrvatske glazbe cijeli put od toga da je pronašao doslovce rukopise, što je jedan od najuzbudljivijih trenutaka koje možete imati u glazbi, osim što možete komponirati sami. Pa je onda prepisao to, pa je priredio note, pa se pobrinuo da se note izdaju, pa je na kraju napisao tekstove o tome i analizirao novo pronađeno djelo i onda je napisao koliko je to važno. Ono što će uvijek biti povezano sa imenom Lovre Županovića je ime Vatroslava Lisinskog. On je istraživao Lisinskog doslovce cijeli svoj zreli vijek, od seminarskog rada na studiju pa do knjige koja je objavljena početkom ovog stoljeća. Međutim, vrhunac je knjiga o Vatroslavu Lisinskom iz 1969. godine, ovako debela knjiga koja je i dan danas temelj za bilo koji ozbiljan rad o Lisinskom. U međuvremenu su ga ispravili, nadopunjavali, ali Lovre Županović i Lisinski ostaju povezani do daljnjega. A sad slijedi njegova skladba, Variacije na jednu dječju pjesmu. To nije sve, on je desetljećima paralelno vodio još jedan zbor koji se tada zvao Mošakijade, a danas se zove zbor Lira. Riječ je o amaterskim zborovima, dakle o zborovima u kojima ne pjevaju školovani pjevači, nego ljudi raznih zanimanja zbog ljubavi prema glazbi. Međutim, bili su tako uspješni da su i snimali ploče i išli na koje kakva putovanja i turneje. Ujedno je bavljenje zborovima oblikovalo i Kosetov skladateljski opus, tako da je za zbor
pisao mnoge skladbe koje i danas se jako rado pjevaju. A mi se vraćamo instrumentalna glazbi, pa slijedi Bagatela broj 4. Ivana, dakle na Ivanje.
inspiracija mu bila folklor, ali ne samo hrvatski folklor, nego posebno folklor židova iz ovih dijelova Europe, to su ti bosanski židovi i sefardi. Treba spomenuti i instrumentalne skladbe, koncertnih suita, a osobito ga je privlačio zvuk klarineta. Klarinetu je posvetio i nekoliko skladbi, pa i koncert za klarinet i orkestar, a sada slijedi skladba koja se zove Čaruš. Školovao se u Zagrebu u glazbenoj školi Hrvatskog glazbenog zavoda i tamo mu je najbolji prijatelj bio Antun Gustav Matoš, dakle književnik, pjesnik koji je bio i školovani violončelist i preživljavao je neko vrijeme svirajući violončelo. A obojici je ravnatelj škole bio Ivan Zajc.
oni su ostali Matoši, Kalčić su ostali prijatelji do kraja Matoševog života. Početkom 20. stoljeća Kalčić ide u Pariz i tamo uspješno živi kao muzičar, a vratio se oko Prvog svjetskog rata u Zagreb i to je djelovao kao violončelist i nastupao je. I onda kada je prije 100 godina osnovana Muzička akademija u Zagrebu, on je bio, tada se to zvalo rektor, dakle prvi rektor, danas bismo rekli dekan Muzičke akademije. Pa je onda njegov nevjeran duh, opet ga je odveo iz Zagreba, pa je živio u Beogradu, pa se onda vratio u Zagreb i tu je i umro. E sad, kad budete drugi put na Mirogoju, ako budete blizu glavnog ulaza, potražite Kalčićev grob jer je to jedan od rijetkih grobova gdje se vidi šta je umjetnik bio, jer uz njegovu bistu, dakle uz njegov lik, je karakteristično, tu je s ove strane mu je brat violončela i ruka koja svira. A njegova glazba koju ćemo čuti se zove Arabeska. Ako ga potražite Lisinskog u enciklopediji, s pravom piše samo skladatelj.
I onda je došao Ivo Josipović, skladatelj i profesor na Pravnom fakultetu koji je od nedavno čak i otišao već u mirovinu. Bio je predsjednik Republike Hrvatske od 2010. do 2015. koliko znam, to je jedini takav slučaj u svijetu. A kao predsjednik je puno učinio za promociju glazbe i uopće klasične, dakle osmine glazbe. Niz godina je radio upravo u ovoj zgradi kao glavni tajnik Hrvatskog društva skladatelja i borio se za autorska prava skladatelja koji po zakonu moraju dobiti naknadu za izvođenje svakog njihovog dijela svugdje, pa tako i na ovom koncertu, ili možda ne, ovisi kako ste dogovorili, moraju tako. To je u redu. Dakle, Josipović je autor brojnih skladbi koje su redovito ugodne uhu i daleko su od nepristupačnih zvukova suvremene glazbe 21. stoljeća. Među najpoznatijima je skladba Samba da Camera za gudački orkestar i publika se osobito oduševi kada svirači u orkestru počnu vikati samba. A ja bih izdvojila Drmež za Pendereckog, napisao ga je Josipović za tamburaški orkestar. I sad vjerujem da svi znamo da je Drmež zapravo narodni hrvatski ples iz ovog dijela Hrvatske pa tamo prema Slavoniji i da je karakteristično da se drma trese cijelo tijelo uz pratnju tamburaškog sastava. E, Penderecki u naslovu te skladbe je svjetski poznati poljski skladatelj Krzysztof Penderecki koji je najistaknutiji predstavnik poljske avangardne škole druge polovice 20. stoljeća. Pa je Josipović spojio narodni hrvatski ples i ime avangardnog skladatelja, dakle onog koji je prekinuo sa dotadašnjom tradicijom ozbiljne glazbe i stvorio je jednu duhovitu i efektnu skladbu. Kada je nakon koju godinu nakon toga Penderecki bio uživo u Zagrebu, onda su mu izveli Drmež za Pendereckog. A zgodan naslov u Josipovićevom opusu imaju i etide za crtani film.
naš skladatelj koji je rođen u Trstu. To je Nelo Miloti, rođen u Trstu, dakle 1927. godine. On je sudjelovao u narodno-oslobodilačkom pokretu u Drugom svjetskom ratu, gdje je, kako pišu povjesničari, nosio pušku, ali i svojom harmonikom uveseljavao borce. I upravo je u Partizanima napisao svoju prvu zborsku skladbu koja se zove Marš Istarske brigade. Ta je skladba toliko važna Istranima da su nedavno u Puli, i to u središtu Pule blizu arene, podigli spomen ploču toj skladbi, što je, koliko znam, jedini slučaj u Hrvatskoj da se podiže spomen ploča nekoj skladbi, a ne nekoj osobi ili događaju. Miloti je odličan primjer skladatelja koji je bio jako uspješan i na području zabavne glazbe, na festivalu Melodije Istre i Kvarnera, koji se dugi niz godina održavao u različitim gradovima Istre, često su bile izvođene njegove skladbe koje su bile jako dobro primljene i od strane struke i od publike. Radio je kao u Puli, kao nastavnik, bio je zborovođa, vodio je čak tri velika zbora u Puli i Pazinu. E sad, u skladateljskom stvaralaštvu se naravno inspirirao folklornom glazbom Istre, ali ne samo hrvatskom, nego i talijanskom, jer kao što znate, u Istri je jako puno velika talijanska manjina. A skladba koju ćemo čuti odnosi se na visere iz jezera Ohrid u Makedoniji u doba kad je on to skladao, to je naravno bila Jugoslavija, sve jedna država, a sada se to zove Sjeverna Makedonija. Zanimljivo je da se izraz ohridski biseri zapravo ne odnosi na bisere koji se obično vade iz školjki, nego na proizvod napravljen od jedne male ribice koja živi u tom jezeru, ribica mala poput girice. Dakle, slijede ohridski biseri.
pripremili ovaj krasni program, ali da se zahvalim gospođi Bezić, evo, na izuzetno edukativnog sat vremena, koliko god se trudili zapravo i učiti stalno novo. Evo, danas smo svi saznali neke zanimljive i nove stvari i hvala vam na to.